Dobar dan, poštovani gledatelji. Općina Čepin značajno je povećala izdvajanja za potpore u poljoprivredi za razdoblje do 2026. godine. Uvedene su tako i neke nove mjere kojima se primjerice potiče uzgoj lipicanaca, dok su drugim mjerama povećani iznosi financiranja i sufinanciranja. Izmjene programa poljoprivrednih potpora predstavljene su na tradicionalnom blagoslovu polja za blagdan Svetog Marka. Uzgajivači konja lipicanaca će dobivati po rasplodnom ždrijebcu ili rasplodnoj kobili 600 eura godišnje. Po ždrijebetu, znači omadi, muška i ženska, 300 eura. Sve se odnosi na lipicance sa A papirima. I evo, tu mjeru smo uveli jer smo svjedoci da doslovno gledamo da se naša tradicija i običaj na ovim prostorima ne izumru i ne nestanu, i to je jedna pomoć evo, poljoprivrednicima, odnosno uzgajivačima konja. 1. prosinca, kao što znate, uzgajivači lipicanaca i lipicanci su stavljeni pod nematerijalnu kulturnu baštinu UNESCO i to je još jedan dodatni povod bio da mi pomognemo uzgajivačima na našem području, odnosno na našoj općini. Završava tjedan 21. festivala znanosti. Manifestacija je to kojom se općoj populaciji želi približiti znanost i motivirati mlade ljude na istraživanje i stjecanje novih znanja. Ovogodišnja tema je inteligencija. U festivalu sudjeluju i sastavnice Osječkog sveučilišta, a po 12. put Fakultet agrobiotehničke znanosti organizirao je Dan otvorenih vrata fakulteta za djecu i učenike osnovnih i srednjih škola. Mi smo za ovu godinu organizirali pregršt radionica, točnije 19 radionica, 8 predavanja, 2 instalacije, 23 postera. Tako da ja mislim da ove godine zaista ima jako puno aktivnosti na koje mogu doći djeca. Oko 750 djeca je najavljeno za ovu godinu, što vrtićke dobi, predškolske dobi, čak i 5 razreda srednjoškolaca. S obzirom da je ove godine glavna tema Festivala znanosti i inteligencija, tako da je sve danas radionice su zapravo organizirane u sklopu te središnje teme. I sam cilj festivala znanosti jeste u stvari da pobudimo onaj dječji interes, ne samo kod djece i osnovnoškolaca, srednjoškolaca, nego i kod nas starijih. Također je itekako bitno i važno da u njima pobudimo dalje njihova znanstvena istraživanja. Fakultet agrobiotehničkih znanosti zaista ima što za pokazati. Danas je tema ovoga festivala znanosti inteligencija. Prema tome živimo u 21. stoljeću u kojima je tako rekući itekako bitna i važna informacija, informatičko doba, pa i sama inteligencija, pametna inteligencija. To je sve ono što se u stvari kod nas na fakultetu ovdje radi. Iako se za današnje mlade zna reći da su većinom nezainteresirani, oni često itekako imaju što za reći i pokazati. Dokaz tome je i ovogodišnja 47. regionalna domijada, natjecanje učeničkih domova iz Slavonije u sportu, kulturi i multimediji, a koje je u Osječkoj dvorani Gradski vrt okupila 350 mladih kreativaca i sportaša. Jako mi se sviđa domijada zato što dolazimo iz raznih domova, ovo je trenutno regionalna domijada, kasnije se ide na državnu i ne znam, svi se jednostavno družimo, nije bitan pobjednik već to druženje, da smo svi zajedno, da se upoznamo, da upoznamo kako njihovim domovima, kako i našem, te različitosti, je to. Sport. Nogometaši Osijeka u nedjelju igraju utakmicu 32. kola Super Sport HNL-a u gostima kod Gorice. Osječanima je svaki bod bitan u borbi za Europu. Trener Zoran Zekić imat će problema sa sastavljanjem momčadi jer će zbog crvenog kartona nedostajati stoper Slavko Bralić, a zbog 3 žuta Kristijan Lovrić. Nema do kraja sezone ni prvog vratara Maledice. Osječani ipak vjeruju u dobro izdanje i novu pobjedu. Bila je nama bitna i dosad svaka. Neke su utakmice dobro odradio, neke manje dobro, zato jedno stanje ovako kako je. Rekao sam i nakon Splita, mislim da smo s tom pobjedom se stvarno onako malo dobili samopoznanja i jednu novu energiju, ali jednostavno protiv Istre to nismo pokazali uz niz nesretnih okolnosti, ali na to se zaista sad ne treba vraćati, tako da nema tu puno pametovanja. Jednostavno s pravim gardom, s pravom energijom, ona će doći kvaliteta do izražaja.
Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano, toplije i uglavnom suho. Vjetar slab južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati od 3 do 6, a najviša dnevna od 20 do 22 Celzijeva stupnja. U nedjelju će biti pretežno sunčano i još malo toplije. Puhat će slab jugoistočni i južni vjetar. Temperatura ujutro između 7 i 10, danju od 24 do 26 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala na pozornosti i doviđenja.